Pozdrav, ja sam Evo Inspektor Pavl. U ovom današnjem kratkom videu vam predstavljam Audi A3 sa 2.0 dizelskim motorom iz 2016. godine. Vozilo ima 106.000 km, u odličnom očuvanom stanju. Odopremimo aluminijske naplatke sa novim ljetnim gumama. Imamo Big Xenon svjetla te stražne parkirne senzore. Vozilo je maksimalno očuvano, bez oštećenja, od strane Neostara pregledano uređaj za mjerenje debljine laka, čime je utvrđeno da je u prvom laku. Kompaktni rezervni kotač. Odlično očuvan interijer, bez ikakvih oštećenja. Naprijed imamo elektropodese i retrovizore koji su ugrijani, sva četiri elektropodizača prozora, kožni volan s tempomatom, komandama, automatska svjetla, automatska ozonska klima, USB priključak te navigacija koja će se sad učitati. Vozilo je pregledano također i dijagnostičkim uređajem, čime nisu utvrđeni nedostaci. Ovo vozilo možete pronaći na neostar.com platformi, te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo u trajanju od 6 mjeseci, te se na vozilo ne plaća prijenos vlasništva, odnosno prijepis. Za sve dodatne upite vam stojimo na raspolaganju. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!